Ovo su naljepnicu učenici danas zalijepili na školski kompjuter, a ovo u školskom WC-u. Isključi kompjuter i štedi vodu, samo su neke od poruka koje će ova djeca prenositi na kolege i ukućane. Svaki put kad završimo koristiti taj uređaj, moramo ga ugasiti. I ono svjetlo koje svijet dok je ugašeno, isto stroši struju, pa se treba potpuno ištekati. Moramo ugasiti televiziju kad završimo prati zube, ugasiti vodu. Kad kuham, moramo ugasiti plin. A koju sobnu temperaturu moramo imati po ljeti, a koju po zimi? Po ljeti do 21, Do 26. a po zimi do 21. Ovaj je razred danas naučio da struja dolazi iz velikih postrojenja, te da ona spada u skupinu neobnovljivih izvora energije. Korištenjem nafte, loživog ulja i plina zagađujemo okoliš. To je štedne žarulje i one koje brzo troše. A koje ti koristiš doma? Štedne. Za što su one dobre? Za prirodu i za da se ne zagađuje. Djeca su danas pogledala i crtić u kojem je glavni lik bio Trošimir. Trošimir zato jer je puno trošio. Kako ga je njegov susjed podučio da manje troši? Da gasi svjetla i da vodu ne pušta. A sa roletama što je napravio? Kad je vruće u kući, onda da ih ispusti. A ako je hladno, onda da ih stavi gore. Riječ je bilo i o obnovljivim izvorima energije, suncu, vjetru i vodi, toplinskim mostovima i termoizolaciji. Dio je to programa koji grad Poreč provodi u suradnji s UNDP-om, a vezanom za sustavno gospodarenje energijom. Pojasnili smo im što znači štedjeti energiju, koristiti energiju točno onoliko koliko nam treba i zapravo kod najmlađih, kod kojih se obrasci ponašanja vezano uz potrošnju energije tek stvaraju, napraviti nekakav pomak i naučiti ih odmah na početku kako odgovorno trošiti energiju. Kako je navike teško mijenjati, ovakva su predavanja potrebna djeci već od malih nogu, a ona će se na Poreštini održati u narednim danima.